zanimljivih kadrova. Uspjeli su Medvjedi poravnati, Saša Martinović je strijelac, vidjeli smo taj pogodak upravo sada. Njegov drugi gol u sezoni, ali vrlo vrijedan za poravnanje još u prvoj dionici, sasvim zasluženo, to treba reći, i malo veselja za gostujuće navijače. Vidjeli smo to sada još jedan puta kako je lijepo potegao, jedan udarac iz globa, jedan šlenc, pokriven je bio Jerry Coon. Sličan gol i protiv. Jako, jako loš period Medveščaka, u kojem su primili dva brza gola, nakon toga se nisu uspjeli više oporaviti, još manje od dvije minute do kraja. Je li to završilo u golu? Je, 4-2. Gol je priznat, čini mi se, ljute se Slovenci. Vidjet ćemo još jedan puta, ako je gol priznat, to je onda 4-2. Adam Miller, čini se da je gol priznat. Da, Miller tamo ide na klupu, prima čestitke. Adam Miller u samoj završnici druge dionice, da vidimo što je to bilo. Jedan od rijetkih pogrešaka Jerrya Coona koji ne uspio poklopiti. Miller je to doslovno ugurao u gol. Slovenci bolje, ali odmah su to Medvjedi vratili. Evo gola, evo ga, 5-3. François Bouchard. Tračak nade za Medvjede. Vrlo brzo su odgovorili. Ćao, još jedna gol jada na Bežigradu, kao što je bilo i u prošlom kolu. Ovdje sa Filahom, 5-4. Nakon produžetka je dobila Olimpija. Da je Deber Gilio zabio za pobjedu minutu prije kraja. Ovdje je sada Bouchard vratio kakvu takvu nadu Medvjedima. Najbolje reagirao na ovaj dan odbijeni pak, nemoćni tu Jerry Coon kad iz takve blizine. Nove prilike za šut, evo ga, gol, gol, 6-4, 5-45 prije kraja na powerplayu, 6-4, čini mi se da je Andy Sertić opet zabio kao i u prošloj utakmici. Nastavlja se ova gol jada, tako je, Andy Sertić na powerplayu, 6-4. Sedmi gol ove sezone za Andy Sertića. Još jedan je to bio šlenc sa plave, pokriven je Coon. Čisti, regularni pogodak. Gdje je pak radio blok kao i Brown.